Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite Svijet ljepote HR. Ja sam Mija Begović, a vi dalje klikajte na portal svijetljepote.hr. Dolaskom proljeća, kao prema nepisanom pravilu, problem celulita i anticelulitni tretmani nezaobilazna su beauty tema najrazličitijih medija. Tekstovi u časopisima i na internetskim portalima, reklamni spotovi i reportaže na televiziji i radiju. Brojni su načini koji nam pojašnjavaju pojavu ovog estetskog problema i preporučuju najrazličitije metode, uređaje i proizvode koji ga mogu riješiti gotovo trenutno. Ne zavaravajmo se, celulit se ne stvara preko noći, stoga na taj način ne može ni nestati. Nažalost, mnoge žene još uvijek ne razlikuju masno tkivo i celulit. Naime, masno tkivo je nužno potrebno za autonomiju organizma i njegove su funkcije termoregulacija, termalne mehanička izolacija, te skladištenje i proizvodnja energije. Potpuno suprotno, celulit je nakupina adipocita, dakle masnih stanica, nastao kao posljedica niza poremećaja u potkožnom masnom tkivu. Navedene promjene masnog tkiva nastaju u najdubljem sloju potkožja. Masnoće i toksini uzrokuju slabljenje vezivnog tkiva koje povezuje kožu i mišiće, te stvaranje karakterističnog nabiranja gornjeg sloja kože. Zapravo možemo reći kako je celulit upalna i degenerativna bolest vezivnog tkiva kože, naročito vezivnih vlakana. Ovo je stanje karakteristično za određene dijelove tijela kao što su područja nadlaktice, trbuha, stražnice i nogu. Matea je djevojka srednjih 20. godina, čiji je način života zapravo vrlo uobičajen i predstavlja preslikani primjer moderne svakodnevice, uz mnoštvo poslovnih obveza i brojnih stresnih situacija. Nakon tretmana detoksikacije organizma odlučila je potražiti rješenja problema koji je muči. Problem celulita muči me posljednjih nekoliko godina. To zna biti prilično neugodno, pogotovo tijekom ljetnih mjeseci. Ne znam uzroke nastanka celulita, ali se nadam da će mi tretmani u beauty centru Afrodita biti od pomoći. Matejina je odluka zapravo bila vrlo jednostavna, promjena životnih navika i odabir zdravijeg životnog stila. Uz spomenute promjene Matea se odlučila prepustiti stručnjacima te učinkovitim tretmanima postići željene rezultate. Bez obzira na brojne prednosti aparativnih tehnika, najnaprednijih tehnoloških dostignuća, manuelni ručni tretmani u kombinaciji s kvalitetnim kozmetičkim proizvodima jednostavno su nezamjenjivi. Za izuzetne i dugotrajne rezultate najučinkovitije su kombinacije aparativnih i manuelnih tehnika. Višegodišnje iskustvo u radu potvrđuje nam kako se najučinkovitiji rezultati postižu kombinacijom različitih metoda. U Beauty centru Afrodita provodimo suvremene tretmane preoblikovanja tijela aparativnim tehnikama kao što su radijalna i lipoendodermna terapija te radiofrekvencija i krioterapija. Navedene aparativne tehnike kombiniramo s manuelnim tehnikama upotrebljavajući vrhunske profesionalne preparate kozmetike Afrodita. Body wrapping metodom, lipodetoks metodom, specijalnim maskama za drenažu, za tezanje i reminalizaciju kože te ručnim masažama. Naravno, svakom klijentu pristupamo na potpuno individualan način. Stručno savjetovanje preduvjet je željenih rezultata. Na osnovi mjerenja te analize stanja kože, stupnja celulita i željenih učinaka određuje se najoptimalnija individualna kombinacija tretmana. Lipodetoks metoda uklanjanja celulita inovativan je postupak koji se provodi u 4 faze. U početnoj fazi metode na tijelo nanosimo skin aktivator koji aktivira procese važne za funkcioniranje kože i osigurava uravnoteženu količinu kisika, vode, hranjivih tvari, minerala, aminokiselina i enzima. Također znatno povećava prokrvljenost kože, potiče procese oksigenacije i metaboličku izmjenu, obnavlja stanice kože i potkožnog tkiva te omogućava lakše prodiranje aktivnih sastojaka iz preparata koji ćemo tijekom tretmana nanositi na tijelo. Skin aktivator širi krvne žile, dolazi do hiperemije i termičkog učinka, a pojačani optok krvi uzrokuje oksigenaciju i metaboličku izmjenu tvari. Ovaj preparat značajno potiče i detoksikaciju, a vrlo je učinkovit tijekom razdoblja mršavljenja. Nakon skin aktivatora umasiravamo slimming kremu koja djeluje u svim slojevima kože, ublažava promjene vezivnog tkiva, spriječava razgradnju kolagena i elastina te umreženje kolagenskih vlakana.
Nanošenjem ove kreme potičemo rad limfnog sustava i na taj način organizam čistimo toksina i hidroliziranih masnoća. Nakon nanošenja ove kreme koža djeluje kompaktnije, zaglađenije i mlađe, struktura i izgled znatno su joj poboljšani, a vezivno je tkivo ojačano i zaštićeno od degradacije. Nakon 20 minuta slijedi tuširanje, a potom masaža tijela drenaž kremom, što predstavlja treću fazu lipodetox metode. Nanošenjem ove kreme postižemo učinak drenaže, čime se rješava problem zadržavanja vode putem cirkulacije limfe, ali i osmozom putem kože, za što je zaslužan inovativni sastojak Redolit, koji predstavlja novi koncept u primjeni anticelulitnih tretmana. Njegova se učinkovitost očituje pri restrukturiranju podkožnog tkiva te čišćenju organizma od vode, toksina i produkata lipolize, a ciljano rješava i problem zadržavanja međustanične tekućine čime se poboljšava struktura tkiva. Naglasimo i kako drenaž krema značajno stimulira rast fibroblasta i njihovu bolju pokretljivost, a time i sintezu kolagenskih vlakana, te podupire obrambene mehanizme kože i osigurava joj toliko potrebnu vlažnost. Nakon lipodetox metode naša je preporuka tretman radiofrekvencijom, čime istovremeno poboljšavamo tonus i zatežemo kožu jer zagrijavamo međustaničnu tekućinu, uklanjamo uništena kolagenska vlakna i stimuliramo regeneraciju kolagena. Rezultati uistinu oduševljavaju. Nakon jednog tretmana smanjenje obujma je 1,5 do 2 cm, a nakon 10 tretmana čak 6 do 8 cm. Jako sam zadovoljna s rezultatima, već nakon prvog tretmana sam na određenim dijelovima tijela izgubila i do 2 cm. Stvarno bih preporučila svima tretman. Nema sumnje, učinkovita anticelulitna njega i dugoročni rezultati postižu se isključivo suradnjom klijentice i kozmetičarke. Nužno je da klijentica u cijelosti sudjeluje u procesu i bude svjesna problema celulita jer će na taj način biti odgovorna i savjesna. Također, vrlo je važno da popije preporučenu dnevnu količinu vode i konzumira zdrave namirnice te ima neku vrstu fizičke aktivnosti. Naravno, nezaobilazna je i upotreba anticelulitnih proizvoda za kućnu njegu. Naša su preporuka profesionalni proizvodi za kućnu uporabu. Anticelulitni gel, skin firming krema za učvršćivanje te anticelulitna krema Lipodetox Finish, koja je zapravo četvrti završni korak Lipodetox tretmana. Za kraj spomenimo kako su za svoje stalne, ali i potencijalne nove klijente u Beauty centru Afrodita tijekom travnja i svibnja pripremili brojna iznenađenja. 20% popusta na tretmane njege vrata i dekoltea radiofrekvencijom uz masažu lica te pakete anticelulitnih tretmana uz poklon tretman, vakuum terapiju nogu. Priče o učinkovitosti ovih tretmana nisu slučajne. One su jednostavno rezultat dugogodišnjeg iskustva i najrazličitijih istraživanja kozmetika Afrodita, na zadovoljstvo brojnih žena koje su uspjele pobijediti u mukotrpnoj borbi protiv neželjene narančine kore, vječnog neprijatelja ženske ljepote, celulita.